Dragi učenici, hvaljen Isus i Marija. Pred vama je video lekcija za katolički vjeronauk za učenike 4. razreda srednje škole. Moje ime je Tomislav Šegina i danas ću biti vaš vjeroučitelj. Za praćenje ove video lekcije bit će vam potrebna bilježnica i olovka. Podsjećam vas da u svakom trenutku imate mogućnost zaustaviti ovaj video ukoliko za to bude potrebe. Tema kojom ćemo se danas baviti je zajedništvom do napretka. Molim vas da naslov napišete u svoje bilježnice. Nakon današnje video lekcije, vjerujem da ćete moći navesti i objasniti primjere teološkog utemeljenja zajedništva, objasniti pojmove individualizam i moralni subjektivizam, navesti moguće primjere služenja u crkvi i društvu. Tema prethodne video lekcije bila je briga za okoliš. U sklopu te teme promišljali smo o ekološkim problemima s kojima se suočava suvremeno društvo. Objasnili smo razliku između ekologije i zaštite prirode, te smo se upoznali sa smjernicama enciklike Laudato Si, temeljnog crkvenog dokumenta o zaštiti prirode. Također smo se upoznali s pojmovima umjereni i radikalni biocentrizam, te smo objasnili zašto crkva u odnosu čovjeka i prirode zastupa umjereni biocentrizam. Molim vas da sada nakratko zaustavite video lekciju i pokušate navesti tri razloga zbog kojih su briga za okoliš i napredak povezani. Sada prelazimo na našu današnju temu, a to je zajedništvo do napretka. Svakog Božića i Uskrsa vjernici diljem svijeta, uživo ili putem medija, imaju priliku pratiti papin nagovor i svečani blagoslov, zvan Urbi et Orbi, to jest gradu i svijetu. Fotografije i video snimke koje prikazuju mnoštvo ljudi na trgu Svetog Petra, kako pozorno prate riječi Svetog Oca, divan su primjer crkvenog zajedništva. No u petak 27. ožujka ove godine dočekala nas je potpuno drugačija situacija na trgu Svetog Petra. Potaknut teškom situacijom u svijetu, izazvanom pandemijom, Papa je odlučio održati izvanredni Urbi et Orbi pred praznim trgom Svetog Petra. Ako je puni trg Svetog Petra divan primjer zajedništva, možemo ustvrditi da prazan trg Svetog Petra može poslužiti kao simbol osamljenosti i otuđenosti suvremenog čovjeka. Tom prilikom Papa je održao jedan od najupečatljivijih nagovora svog pontifikata u kojem se referirao na tekst iz Markovog evanđelja koji govori o stišanoj oluji. Molim vas da sada pažljivo poslušate evanđelski tekst koji ću pročitati. Stišana oluja. Uvečer istog dana kaže im, prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi. A pratili su ga i druge lađe. Najednom nasta žestoka oluja, na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili. A ona krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu, učitelju, zar ne mari što ginemo? On se probudi, zaprijeti vjetru i reče moru, utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče, što ste bojažljivi, kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu, tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Papa primjećuje da tekst evanđelja započinje riječima uvečer, te da se ovaj pojam može upotrijebiti za opisivanje trenutačne situacije u svijetu. Sveti Otac kaže da se čini kao da se večer spustila na svijet, te da tama vlada nad našim trgovima, ulicama i gradovima. Poput učenika iz evanđelja, iznenada nas je zahvatila neočekivana i žestoka oluja. Shvatili smo da se nalazimo na istoj lađi, svi krhki i dezorijentirani, ali istodobno važni i potrebni, svi pozvani veslati zajedno, svi potrebni utjehe drugoga. Na toj lađi svi se nalazimo. Poput tih učenika koji jednoglasno i utjeskobi kažu, ginemo, tako smo i mi shvatili da ne možemo ići dalje svatko za sebe, već samo zajedno. Ideologija koja je zagospodarila suvremenim svijetom, a u ovim kriznim vremenima pokazala se tako krhkom, naziva se individualizam. Individualizam je uvjerenje da je interes pojedinca uvijek ispred interesa zajednice. Uz njega se često veže i moralni subjektivizam, to jest uvjerenje da ne postoji objektivni moral,
već da moralne vrijednosti ovise o našoj samovolji. Molim vas da nakratko zaustavite video lekciju i da objašnjenje ovih pojmova napišete u svoje bilježnice. Papa Franjo u svojoj apostolskoj pobudnici Evangelii Gaudium kaže da postmodernistički globalizirani individualizam potpomaže širenje jednog načina života koji slabi razvoj i stabilnost veza među osobama i koji izobličuje obiteljske veze. Dok se u svijetu, osobito u nekim zemljama, ponovno javljaju razni oblici ratova i sukoba, mi kršćani ostajemo uporni u svojoj namjeri da poštujemo drugoga, da liječimo rane, gradimo mostove, uspostavljamo odnose i pomažemo nositi jedni bremena drugih. Katekizam za mlade Jukat postavlja pitanje: može li kršćanin biti potpuni individualist? Odmah nakon pitanja donosi odgovor, u kojem kaže da kršćanin nikad ne može biti u potpunosti individualist, jer je čovjek po svojoj naravi upućen prema zajedništvu. Zajednica prema kojoj su kršćani upućeni naziva se crkva, pisana velikim slovom. Pojam crkva vuče svoje podrijetlo iz grčke riječi eklezija, a u Starom zavjetu ovaj pojam se koristio za okupljanje izabranog naroda pred Bogom na brdu Sinaj. Novi zavjet ovaj pojam preuzima za okupljanje novog izabranog naroda, to je za zajednicu kršćana. Budući da je čovjek slika Božja, u njemu se na određeni način odražava Bog, koji u sebi nije osamljen, nego je trojstven. Na slajdu možete vidjeti jednu od najpoznatijih ikona Presvetog Trojstva, koju je u srednjem vijeku naslikao ili napisao ruski monah Andrej Rubljov. Presveto Trojstvo naslikao je kao trojicu anđela, a motiv je preuzeo iz starozavjetne pripovijesti o Abrahamu i tajanstvenim posjetiteljima, u kojoj Bog posjećuje Abrahama u liku trojice anđela. Ova pripovijest nalazi se u knjizi Postanka, 18. poglavlje, 1. do 15. redak. Preporučam vam da pronađete ovaj tekst u Bibliji i da ga pročitate. Temeljni simbol kršćanskog zajedništva je slavljenje sakramenta Euharistije. I sama riječ simbol vuče svoje podrijetlo od grčke riječi symbolein, što znači staviti zajedno. Suprotan pojam pojmu symbolein je diabolein, što znači razbacivati. Od ove riječi nastao je grčki pojam diabolos, hrvatski đavo, a to je onaj koji razbacuje, razdvaja, unosi razdor. Euharistija je sakrament u kojem Isus predaje svoje tijelo i krv za nas, da bismo i mi u ljubavi sebe njemu predali i da bi nas sa sobom sjedinio u svetoj pričesti. Tako postajemo povezani u jedno tijelo Kristovo, koja je crkva. Kao što mnoga zrna pšenice postaju jedan kruh i kao što mnogo bobica grožđa postaju jedno vino, tako i mnoštvo kršćana koji blaguju Kristovo tijelo i krv u prilikama kruha i vina postaju jedno tijelo i jedan duh. I sama riječ za pričest u mnogim jezicima vuče svoje podrijetlo od latinske riječi communio, što znači zajedništvo. Sada zaustavite video lekciju i svojim riječima u bilježnici objasnite zašto je slavljenje i blagovanje Euharistije najvažniji izraz kršćanskog zajedništva. Sveti Pavao u prvoj poslanici Korinćanima uspoređuje crkvu s Kristovim tijelom. Kao što se jedno tijelo sastoji od mnogo udova, tako se i crkva, tijelo Kristovo, sastoji od mnogo kršćana. Koja bi trebala biti uloga nas kršćana kao tijela Kristova? Možda ponajbolje objašnjava jedna meditacija nepoznatog autora. Poslušajmo. Krist nema drugih ruku, ima samo naše ruke, da i danas izvede svoje djelo. Krist nema drugih nogu, ima samo naše noge, da povede ljude svojim stazama. Krist nema drugih usana, ima samo naše usne, da današnjim ljudima prozbori o sebi. Krist nema drugih pomagala, ima samo našu pomoć, da k sebi dovede ljude. Mi smo jedina Biblija koju narodi još čitaju. Mi smo Božja poruka ispisana riječima i djelima, ali ako tekst ispadne krivotvorina, ako naše ruke zaokupe drugi poslovi, ako naše noge krenu stramputicom, ako naše usne izriču mračne i nepovjerljive riječi, ako, zar mu možemo služiti ako ga ne slijedimo? Kako se vi kao mladi ljudi
Danas možete odazvati ovom pozivu da budete Kristove ruke i noge u suvremenom svijetu. Kako možete pomoći izgradnji tijela Kristova, to jest crkve i izgradnji društva u kojem živimo? Papa Franjo na svjetskom susretu mladih 2013. godine uputio je mladima sljedeću poruku. Molim vas, ne dopustite da drugi budu protagonisti promjena. Vi ste ti pred kojima je budućnost. Po vama budućnost ulazi u svijet. Tražim od vas da budete protagonisti te promjene. Nastavite prevladavati apatiju, dajući kršćanski odgovor na društvene i političke nesigurnosti koje se očituju na različitim stranima svijeta. Tražim od vas da budete graditelji svijeta, da se bacite na posao u izgradnji boljega svijeta. Na život ne gledajte s balkona, uđite u njega. Isus nije ostao na balkonu, uronio je u svijet. Ne gledajte s balkona život, nego uronite u njega kao Isus. Da mladi čovjek može potaknuti pozitivne promjene u suvremenom društvu, potvrđuje nam i primjer Grete Thunberg, čiji smo primjer spomenuli u prethodnoj video lekciji. Na slajdu možete vidjeti citat iz dijela apostolskih koji opisuje prvu kršćansku zajednicu. U njemu se kaže da su prvi kršćani bili jedno srce i jedna duša. Postavlja se pitanje možemo li i mi u našem vremenu doživjeti to iskustvo prvih kršćana. Malo prije smo spomenuli papin govor na svjetskom susretu mladi. Mnogi mladi svjedoče kako su to iskustvo kršćanskog zajedništva iskusili upravo na ovom susretu. No što je to svjetski susret mladih? Da bi dobili odgovor na ovo pitanje, molim vas da ponovno zaustavite ovu video lekciju i da u bilježnici odgovorite na ovdje navedena pitanja. Sljedeći svjetski susret mladih trebao se održati u Lisabonu 2022. godine, ali je nedavno odgođen za 2023. godinu. Možda će i neki od vas imati priliku sudjelovati na njemu. Sličan susret na kojem imate priliku iskusiti zajedništvo mladih kršćana je i susret Hrvatske katoličke mladeži. Ove godine ovaj susret trebao se održati u Zagrebu, no zbog pandemije je odgođen. Vjerojatno su i mnogi od vas trebali sudjelovati na njemu. Oni koji žele doznati nešto više o ovom susretu mogu se poslužiti pitanjima sa slajda. Osim ovih velikih susreta, crkva mladima nudi i mnoge manje susrete. Neki od vas su sigurno sudjelovali na planjarskim križnim putevima, biskupijskim susretima mladih, raznim hodočašćima za mlade, školama za animatore, ljetnim kampovima i sl. Osoba koja doživi ljepotu kršćanskog zajedništva ima potrebu nastaviti živjeti to iskustvo, te o tome svjedočiti drugima. To iskustvo imate priliku nastaviti živjeti u raznim zajednicama mladih koje postoje u vašoj župi ili dekanatu. Potičem vas da ako još niste člani jedne zajednice mladih, da istražite koje zajednice postoje u vašoj župi ili dekanatu, te da dobro promislite na koje bi sve načine sudjelovanja u jednoj takvoj zajednici koristilo vašem duhovnom životu, te kako biste time doprinijeli napretku tijela Kristova, to jest crkve. Osim u izgradnji crkve, kršćani su pozvani sudjelovati u izgradnji društva u kojem žive. Jedan od najboljih i najpopularnijih načina služenja društvu u kojem živimo je volontiranje. Možda i najveća volonterska akcija u Hrvatskoj je akcija 72 sata bez kompromisa. Ponovno vas pozivam da zaustavite video lekciju i da sljedeći upute sa slajda saznate nešto više o ovoj volonterskoj akciji. Uz volontersku akciju 72 sata bez kompromisa, neki od popularnijih načina doprinosa društvu u kojem živimo su i volontiranje u Caritasu ili Crvenom križu, pomaganje socijalnim samoposlugama, te darivanje krvi. Potičem vas da istražite koje sve mogućnosti volontiranja postoje u vašem mjestu i da se priključite jednoj od volonterskih akcija. Na kraju ove video lekcije nudim vam nekoliko aktivnosti pomoću kojih možete produbiti znanje o ovoj temi. Pomoću radnog lista koji se nalazi na navedenoj poveznici možete saznati nešto više o pateru Antunu Cveku, dobrom duhu Zagreba, te ocim osnivačima Europske unije i važnosti kršćanskih temelja Europe. Molim vas da sada pomoću ponuđene tabele samovrednujete svoje stavove vezane uz napredak crkve i društva.
Na kraju ove video lekcije, molim vas da gradivo koje smo danas obradili ponovite putem kviza do kojeg možete doći putem QR koda ili poveznice. Dragi učenici, zahvaljujem vam se na aktivnom sudjelovanju u ovoj video lekciji. Sve vas srdačno pozdravljam, mir i dobro.